baš je zver mašina. Koliko on ima? Mislim 125 konja. Bukvalno u drugu odvrneš gas, diže se na zadnji. Baš je. Ali udoban, brate, nevjerovatno udoban. Mislim, preko ovih ovdje nema sad rupica nekih i to, put je lijep, ali baš je, kako se zove, udoban, ne osjeća ove sitne rupice i sedište je skroz prijatno, brate. Stabilan je isto dosta, tako da Boga mi, mašina, baš me zanima da li ću biti razočaran kad uzmem XSR-a ili će ovo da bude bolji motor. Baš sviđa mi se ovaj rezervar, nekako je podignut, deluje dosta moćno i onda ti, kako se zove, daje tu neku osjećaj snage.